Aleluja. Isus je Gospodin, blagoslovljeno ime Gospodnje. Aleluja. Izvolite sjesti. Braći i sestre, mi smo se okupili ovdje u ime onoga koji je rekao: bez mene ne možete učiniti ništa. A tko je to rekao? Isus. Isus. Aleluja. On je jedini spasitelj. Druge religije nemaju spasitelja, a mi imamo spasitelja koji se za nas rodio, za nas je trpio, umro, uskrsnuo, koji je s nama danas, a njegovo ime, recite glasno: Isus. Još jedan put. Isus. Aleluja. U moje ćete ime izgoniti đavole, u moje ćete ime liječiti bolesnike, u moje ćete ime uskrisivati mrtve. Tko god zazove ime Gospodnje, on će biti spašen. Aleluja. Zaplješćimo Gospodine. Braći i sestre, danas ćemo evo moliti za krštenje u Duhu Svetom, za novo izlijevanje Duha Svetoga, tako da budemo novi ljudi, kako je rekao prorok Samuel Šaulu: kad dođe Duh Gospodnji na tebe, ti ćeš biti novi čovjek. Aleluja. Kako danas obnoviti crkvu? Pa evo, jedan od načina jest slaviti Gospodina kao što smo sada se okupili. Kad Boga slavimo, to je terapija za našu dušu. Zli duhovi moraju otići kada mi slavimo srcem Gospodina. Zato je budućnost crkve okupljati se ovako u velikim crkvama, u dvoranama, na stadionima i slaviti Gospodina. Evo, vi se sjećate prošle godine, kažu da je bilo preko 50.000 ljudi na Maksimiru koji su slavili Gospodina, i to je bio jedan prekrasan događaj. I to treba, braći i sestre, često činiti, ne samo jedan put godišnje, okupljati se na taj način, kroz slavljenje naše se srce otvara. Ja se sjećam kad su neki mladi iz Zagreba sutradan bili u Šurkovcu na svetkovinu duhova, i onda su svjedočili, kažu: mi smo na tom susretu u Maksimiru, mi smo pronašli Gospodina. Ja sam rekao: dobro, čestitam na vašem svjedočanstvu, jako dobro, hvala Bogu, ali moram malo korigirati vaše svjedočanstvo. Zašto? Ako niste vi pronašli Gospodina, nego Gospodin je pronašao vas. Aleluja. Jer Gospodin se nije bio izgubio, vi ste bili izgubljeni. A što kaže Isus? Sin čovječi je došao potražiti i spasiti one koji su izgubljeni. Aleluja. E, braći i sestre, u drugim religijama ljudi traže Boga. A u kršćanstvu ne tražimo mi Boga, nego Bog traži nas. Aleluja. Zato dopusti danas da te Gospodin pronađe, da te pozove, da ti izgovori riječi ljubavi. Znamo u knjizi Otkrivenja, evo zadnja knjiga Svetoga pisma, gdje Isus, dobri pastir, kaže: evo stojim na vratima i kucam. Tko posluša moj glas, otvori mi vrata, ja ću ući k njemu i večeraću s njime. I on će večerati sa mnom. Vidite, braći i sestre, Isus opet traži prvi čovjeka. Ne tražimo mi njega, Boga, nego Bog traži nas. Zato mu otvorite vrata svoga srca, dopustite da vas Isus pronađe. Braći i sestre, zapamtite jednu stvar. Ako mi otvorimo vrata Isusu Kristu na zemlji koji kuca, kad umremo, Isus će nama otvoriti vrata raja. Aleluja. Druga stvar kako crkvu možemo obnoviti jest propovijedati Božju riječ.
Malo prije smo slušali kako je sestra Ivanka govorila o važnosti propovjedanja Božje riječi. Apostol Pavao kaže, vjera dolazi kroz slušanje Božje riječi. A da bi netko čuo Božju riječ, onda netko mora propovjedati tu Božju riječ. Tu smo najprije mi svećenici, pozvani časne sestre, ali i laici. Zato, kaže Pavao, moje propovjedanje nije bilo ljudskom mudrošću, nego u sili i snazi Duha Svetoga. Apostoli su propovjedali originalno evanđelje. Što je to originalno evanđelje? Originalno evanđelje je kad propovjedate da je Isus živ, da je jedini spasitelj, da je jedini gospodin, da nema drugog imena u kojem se možemo spasiti. Ako tako budemo propovjedali, gospodin će nas pratiti znakovima. To znači kad se propovjeda originalno evanđelje, dolaze originalni rezultati. A to su znakovi, čudesa, oslobođenja, ozdravljenja. Aleluja. I svi smo, braći i sestre, na to pozvani po sakramentu krštenja svete krizme, jer Bog nam najviše govori preko onih koji nam propovijedaju Božju riječ. I tu riječ je važno propovijedati u sili, u pomazanju Duha Svetoga. Apostoli su evanđelje propovijedali svaki dan, ne samo nedjeljom, ne samo svetkovinom. Zato Pavao kaže, jao meni ako ne propovijedam evanđelje u zgodno i u nezgodno vrijeme. Kad se evanđelje propovijeda, ono se događa. Događaju se ozdravljenja, čudesa, znakovi. Braći i sestre, ja bih rekao, mi smo stvoreni da propovjedamo evanđelje. Evanđelje je stvoreno da bismo mi tu riječ Božju, radosnu vijest, propovjedali. I treće, ono što je važno, za obnovu crkve, moliti za zdravlje duše i tijela, polagati ruke na vjernike. Evo, opet se vraćam na taj susret u Zagrebu. Nakon mise u Šurkovcu došlo je hodočasnika preko u 80 autobusa, ne znam koliko je bilo auta. I nakon svete mise, jedan svećenik, veličasni Ante Ledić i ja, smo na stadionu 3 sata polagali ruke na vjernike, molili smo za njihovo ozdravljenje, duše i tijela. Nitko nije otišao, svi su ostali. Evo, to su, braći i sestre, 3 nekakve lagane stvari koje bi mi trebali činiti redovito, da se crkva malo pokrene, aktivira, da dođe novo proljeće crkve, da mnogi prihvate da je Isus Krist spasitelj, da je Isus Krist gospodin. Naravno, tu nam treba Duh Sveti, treba nam sila Duha Svetoga, treba nam pomazanje Duha, krštenje u Duhu, krštenje u vatri Duha Svetoga. Zato ćemo danas moliti za vas da gospodin izlije na vas svoga Svetoga Duha, tako da odavde odete sa novom snagom, ispunjeni Duhom Svetim. Jer mi kršćani imamo Duha Svetoga, ali nismo svi ispunjeni Duhom Svetim. Tu smo došli danas ovdje da se ispunimo Duhom Svetim, da doživimo osobno obraćenje. A obraćenje se najviše događa na ovakvim susretima. Evo, braći i sestri, ja ću vam sad kazati prije nego što počnem moliti o svojim vlastitom obraćenju. Kad sam imao 24 godine, prije toga sam puno molio, puno sam postio, molio sam molitve Svete Brigite, odčastio sam u Međugorje, čitao sam Sveto pismo, molio krunice razne, litanije i tako dalje, ali još uvijek nisam se bio obratio. Kad sam se obratio? Obratio sam se u šutnji kad sam bio u molitvi i čuo Božji glas. Kad sam čuo Božji glas, ja sam otišao u svećenike, nestali su strahovi koje sam imao, nekakve tjeskobe. I tada sam se odazvao gospodinu. Zato obratiti se ne možemo ako nismo čuli Božji glas. Kako ćemo obratiti našu djecu, naše mlade koji su daleko od gospodina? Zato, braći i sestre, predlažem
rano ustajati prije zore, prije mraka, moliti Gospodina da nam progovori, da obrati nas, da obrati našu djecu. Jer obratiti se nije lako. To je Božji zahvat i znači upoznati Boga kao Oca, Isusa kao Spasitelja svijeta, kao Gospodina. Znači, kad čujemo Božji glas u srcu, mi postajemo nove osobe. Možemo recitirati puno molitava, nabrajati puno molitvi, ali ako ne čujemo glas Božji, teško da se možemo obratiti. Pa evo, to molimo Gospodina danas, da nam On progovori u srcu. Idemo sada obnoviti svoju vjeru, svoj krsni savez s Bogom. Molim vas da ustanete. Braći i sestre, pitam evo svakoga od vas, je li se odričeš đavola? Odričeš. Svih djela njegove? Odričeš. Svega sjaja njegove? Odričeš. Svega kraljevstva njegove? Odričeš. Svakoga grijeha? Odričeš. Svakog oblika praznovjerja? Odričeš. Gatanja, čaranja, vraćanja, magije? Odriče se duha bioenergije i reikija. Odriče. Duha bludnosti i pornografije. Odriče. Ovisnosti o pušenju, o drogi, o alkoholu. Odriče. O holosti i zavist. Odriče. Odriče se duha komunizma. Odriče. Lažne pobožnosti. Odriče. Duha traume, osvete. Odriče. Sumnje, nevjere. Odriče. Duha laži. Duha bolesti. Odriče. Nasljedne bolesti. Odriče. Neizlječive bolesti. Odriče. Vjeruješ li da je Bog tvoj Otac koji ima meko srce? Vjerujem. Vjeruješ li da je Isus Krist jedini Spasitelj i Gospodin? Vjerujem. Vjeruješ li da je Duh Sveti Bog, treća božanska osoba? Vjerujem. Vjeruješ li da je Crkva katolička tvoja duhovna majka? Vjerujem. Da je Gospa Bogorodica tvoja majka, učiteljica, tvoja kraljica. Vjerujem. Ponovite, to je vjera naša. To je vjera crkve. Njome se dičimo. Nju ispovjedamo. U Kristu Isusu. Našemu Gospodinu. Amen. Aleluja. U ime Gospodina Isusa Krista, dvosjeklim mačem Duha Svetoga, poništavam svako prokletstvo, ako postoji, na zdravlje, na sreću, na ljubav, na ljepotu, na financije, na hodanje, brak, na uspjeh, krvi Kristova, poništi. U ime Isusa iz Nazareta, lomim sve uroke, sotonske pečate, crne mise, crne molitve, vudu, magiju, ljubomoru i zavist, svaku zloću, zlobu, zlo oko, krvi Kristova poništi. Sve vas, braći i sestre, koji ste možda iz slabosti, zbog toga ništa niste imali zrelu vjeru, kad ste imali problema osobnih u obitelji, umjesto da ste išli Isusu Kristu da vam On pomogne, da vas ozdravi, vi ste išli vračarima, raznim iscijeliteljima, čarobnjacima, hođama po zapise, vješticama, travarima. Ja vas oslobađam od posljedica tog grijeha, nevjere. I perem u Kristovoj presvetoj krvi. Neka svaka osoba uđe u blagoslov, oslobođenje, u očišćenje. U Marijino ime lomim sve uroke koji su se možda prilijepili na vas preko hrane, pića, na dan krštenja, vjenčanja. Molimo te, Gospodine Isuse, svima koji su došli, udijeli transfuziju svoje božanske krvi. Udijeli im novi krvotok. Neka vaš mozak napusti zli duh samoubojstva, prisilnih, bludnih misli, psihičke bolesti, epilepsije. Budite oslobođeni u Isusovo ime. Vaša usta neka napusti zlo duh psovanja Boga, bogmanja, zaklinjanja Bogom, ogovora, klevete, duh laži, ovisnosti o pušenju, o drogi, o alkoholu. Primite oslobođenje u Isusovo ime. Amen.
a sve te zloduhe vežem, izbacujem i šaljem pod noge Gospodina Isusa. Neka svi lanci okovi padnu s vas. Budite, braći i sestre, oslobođeni, primite duhovno ozdravljenje u Isusovo ime. Neka vaše tijelo napusti duh bludnosti, homoseksualizma, duh pornografije, preljuba, pobačaja, duh svijeta, tame. Budite oslobođeni u Isusovo ime. A sve te zloduhe vežem, istjerujem i šaljem pod križ Jeruzalemski da Isus s njima raspolaže. I svaki zloduh koji mogu ući u vas preko čitanja horoskopa, preko gatanja u karte, u grah, u dlan, preko vraćanja, bajanja, spiritizma, okultizma, zazivanja zlih duhova, preko bavljenja jogom, ezoterijom, numerologijom, šamanizmom, transcendentalnom meditacijom, ja vas oslobađam u Isusovo ime. A sve te demone, zloduhe, vežem, istjerujem i šaljem pod noge Gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. Neka vas, braći i sestre, napusti svaki duh straha, duh smrti, tuge, žalosti, samosažaljenja. Svaka težina neka nestane u Isusovo ime. I svi zli duhovi koji su mogli doći ili preko tetovaže, preko hard rock, tehno glazbe, budite oslobođeni u Isusovo ime. Neka vas napusti duh slabosti, tlačenja, odbačenosti, duh boli, bolesti, osjećaje lažne krivnje. Primite oslobođenje u Isusovo ime. A sve te zloduhe vežem, istjerujem i šaljem pod noge Gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Izvolite, možete sada sjesti. Molimo za ozdravljenje. Stavite ruku na srce, svi koji imate srčanih problema. Braći i sestre, Isus je rekao, u moje ćete ime liječiti bolestnike i izgoniti đavle. Molimo u ime Isusa. Što god zamolite Oca u moje ime, bit će vam. Evo vi koji imate visoki, niski tlak, aritmiju srca, bilo kakvu nasljednu bolest na srcu, primite besplatno ozdravljenje u Isusovo ime. Vaša krv neka ozdravi u Isusovo ime. I budite ozdravljeni od bolesti artritisa, artroze. Neka duh slabosti napusti vaše tijelo u Isusovo ime. Neka nestanu sve upale, alergije, virusi, bakterije, infekcije u Isusovo ime. Neka ostupi duh bolesti, išijasa, reume, leukemije, tuberkuloze u Isusovo ime. Karcinom neka iziđe iz vašega tijela, metastaze neka se povuku trenutno u Isusovo ime. Budite ozdravljeni, braćo i sestre, od bolesti bronhitisa, astme. Molimo te, Gospodine Isuse, da tvoja krv pročisti njihova pluća, da mogu udahnuti Duha Svetoga. Primite ozdravljenje u Isusovo ime. Neka ozdrave i svi oni koji imaju česte glavobolje, migrene, vrtoglavice, koji ima oštećen mozak, boluje od epilepsije, ima mentalni problema, boluje od nesanice. Budite ozdravljeni upravo sada u Isusovo ime. Neka se otvore oči slijepima da mogu jasno čitati bez naočala, uši gluhima neka se otvore, nijemima neka se razveže i jezik, da mogu propovijedati Božju riječ. Efata, otvori se u Isusovo ime. Vas koji ste u braku, neka vas napusti duh neplodnosti u Marijino ime. Marija je zdravlje bolesnih u Isusovo ime. Zapovijedam svakoj kralježnici koja je kriva da se ispravi, da svi kralježci dođu na svoje mjesto u Isusovo ime. Neka se jetra obnovi u Isusovo ime.
primite novu gušteraču u Isusovo ime. Neka ozdrave svi oni koji imaju problema sa bubrezima u Isusovo ime. Budite ozdravljeni, braći i sestre, od bolesti želuca, crijeva. Neka proba vam normalno funkcionira u Isusovo ime. Neka nestanu sve ciste, miomi, svi tumori, svaki kamenac u žuči, u bubregu, neka se rastopi trenutno u Isusovo ime. Primite, braćo i sestre, Božja ozdravljenja, čudesa u Isusovo ime. Neka ozdravi prostata, mokrašni mjehur, neka se stvore novi kukovi u Isusovo ime. Budite ozdravljeni od bolesti distrofije mišića, multiple skleroze. Vi koji imate, koji ste sa štakama, imate štapove, hodaljke, ustani i hodaj u Isusovo ime. Braći i sestre, nemam ni srebrnog novca, ni zlatnog. Ono što imam, to vam dajem. U ime Isusa Nazarećanina, ustani i hodaj. Aleluja. Neka ozdrave meniskus i ligamenti, svi oni koji imaju probleme sa koljenima, imaju nekakve nasljedne bolesti u Isusovo ime. Ono što je neizlječivo, neka se trenutno izliječi u Isusovo ime. Ono što je nemoguće, neka bude moguće u Isusovo ime. Vi koji živite u minusu, od danas uđite u plus u Isusovo ime. Svi koji ste duhovno mrtvi, oživite duhovno u Isusovo ime. Braći i sestre, lomim nad vama duha bolesti. Nikad više bolesti u tvome životu. Budi zdrav u duhu, duši i u tijelu u Isusovo ime. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Prije molitve za izljev Duha Svetoga još ćemo učiniti tu molitvu predanja svoga života Gospodinu. Braći i sestre, golubica Duha Svetoga se ne spušta tamo gdje je smeće. Zato je važna ispovijed, pokajanje, praštanje, želja za krštenjem u duhu, otvoreno srce i predanje svoga života potpuno Gospodinu. Jer kad se predate Isusu Kristu, Isus će se predati i vama. Aleluja. Zato ponovite za mnom. Gospodine Isuse Kriste, čuo sam tvoj glas. Čuo sam da me ljubiš. Smiluj se meni grešniku. Od danas tebi pripadam. Prihvaćam te. Svjesno i slobodno. Kao svoga jedinoga. Spasitelja i Gospodina. Predajem ti svoj život. Sebe i svoju obitelj. Posvećujem Isusovom presvetom srcu, bezgrešnom srcu Marijinu, na slavu Boga Otca. Amen. Aleluja. E, sada bi dobro bilo da svi ustanete. Jer će se, braći i sestre, vrlo brzo spustiti Duh Sveti na nas, kao što se to dogodilo na Dan Duhova u gornjoj sobi. Jeste li spremni za to? Jesmo. Jeste li spremni? Jesmo. Jako je lijepo da ste tako odgovorili. Zato podignite dvije ruke prema gore. Oči svoje zatvorite, braći i sestre, kao nikada u svom životu, najjače, najsnažnije, recite, aleluja, aleluja. Aleluja.
Budite kršteni Duhom Svetim. Neka vatra siđe na nas. Kirija la raba šataka. Šandara la raba kirija la raba šataka. Zapali nas duše sveti. Iznutra ognjem svoje božanske ljubavi. Dođi duše sveti u svojoj sili i u svojoj moći. Kirija la raba šataka. Dođi duše sveti sve ozdravi. La raba šataka la raba. Kirija la raba šataka. Pjevajte u jezicima. To još jače molite, držite još. Budite kršteni Duhom Svetim, neka vatra siđe na svakoga od nas. Oslobodi duše sveti sve darove u nama koji smo primili po svetim sakramentima da možemo biti svjedoci tvoje ljubavi. Neka vatra siđe na nas. I ja svi molite. I ja la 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 la. Sha na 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 ma ga. I ja la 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 la. I ja la. I ja la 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 la. Sha na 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 ma ga la la la. I ja la la la. I ja la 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 ma ga la la. I ja. Sha na la la la. I ja la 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 la. I ja la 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 la. Izvolite sjesti. Braći i sestre, da nas Papa Franjo vidi sada, on bi rekao, vi ste budućnost crkve. Aleluja. Papa Franjo, znamo, ima svojih grešaka, ali to je naš Papa. Mi nemamo drugog Papa. Tako? Aleluja. Braći i sestre, zazivali smo Duha Svetoga. Duh Sveti je došao, a što sada? Se treba dogoditi. Sada Duh Sveti čeka na nas. Mi smo čekali njega, on sada čeka na nas da idemo po svijetu i propovijedamo svima da je Isus Krist jedini spasitelj, da je Isus Krist živ. Kao što je apostol Pavao, kad su ga tamo sudili, tužili, kaže, optužba je bila da Pavao tvrdi da je raspet Isus živ. Tako smo i mi pozvani ići po svijetu, propovijedati, govoriti da je Isus Krist živ, da je Isus gospodin, da je Isus jedini spasitelj i da nema drugog imena u kojem se možemo spasiti u imenu gospodina našega Isusa Krista. Braći i sestre, ne znam iz kojih župa sve dolazite, ali vjerujem u vašim župama, u gradovima, biskupijama, ima jako puno onih koji ne znaju da je Isus Bog, da je Isus spasitelj, da je On jedini put, istina i život, da je On gospodin. Pa vi im to trebate reći. To je vaš zadatak. Gospodin želi da se pokrenete. Kad se krećete, gospodin se kreće s vama. Kad idete, gospodin ide s vama. Ako sjedite, gospodin ne sjedi s vama. Ako spavate, gospodin ne spava s vama. On ide s onima koji idu. On se kreće s onima koji se kreću. Evo, zamislite kad ste dolazili ovdje autobusima ili autima, da ste slijedili ona vozila koja su bila parkirana, jel tako? Nikad ne bi došli ovdje. Nego vi ste slijedili ona auta, autobuse koji su išli ispred vas i vi ste došli do cilja. Tako i mi trebamo ići, navještati, propovijedati evanđelje u sili i snazi Duha
Svetoga. Neka tako bude. Amen. Aleluja. Možemo zapjevati jednu pjesmu, pa program teče dalje.